Poštovani gledatelji, dobra večer. Ako te pitaju, moje zlato, ostaću uvijek isti. Istina je. I nakon 25 godina karijere ništa nije izgubio od svoje karizme i interpretacije, a upravo s ova tri navedena naslova dominira estradom posljednjih godina i osvaja sve što se osvojiti može. Čast mi je zadovoljstvo u emisiju u svom filmu pozdraviti Petra Grašu. Petre, dobra večer, dobrodošao. Dobra večer, Tonđica, još bolje našao. Evo, čini se da zadnjih par godina živiš zapravo zlatne dane svoje karijere. Osvojio si sve moguće estradne nagrade, pogotovo posljednja godina je bila ono beričetna. A posljednja godina je što se nagrada tiče bila izuzetno beričetna. Šta ti kažeš, mi možemo na ti, ili tako? Evo, da pače. Je, mislim da su da tu nekako i bilo je nagrada, bila je nagrada Hrvatske diskografske udruge, gdje su isto zapravo neki relevantni pokazatelji vrčenja i svega, ono, neke potražnje ljudi. Nakon toga bila je nagrada Cesarica. To je nagrada meni možda najvažnija i trebala bi izvođaču biti najvažnija, jer je to nagrada gdje se na godišnjoj razini gleda najvrčenija pjesma i ljudi glasuju. A to je bila? To je bila Pjesma ako te pitaju. Sve se radi o Pjesmi ako te pitaju. I nakon toga, eto, dogodila se i ta prva strukovna nagrada. Oficijelna, to je Porin. Da. U dvije kategorije, bitne kategorije, to su vokal godine, vokalna izvedba godine i pjesma godine. Tako da, mislim da je to, naravno, ako te pitaju, je iznimno, iznimno uspješna, iznadprosječna pjesma, ali nismo mi to znali. Mi smo je radili kao i sve ostale pjesme. Da. Ono, nevjerojatno kako je ta pjesma ušla u nekakav mainstream, nema koje ne zna. Primijetila sam recimo zadnjih, zadnjih godina, godinu, dvije, tri, nakon god svadbi ili veselici sam bila, ali pogotovo na svadbama, prvi ples mladenaca ili Moje zlato ili Ako te pitaju. Pa to je za mene jedan ogroman kompliment i mislim da će to biti jedna od najvažnijih stvari, jedna onako Bog da je budio neki starac od 75-80 godina, ono, da ću imati neke ljude koji će mi prići na cesti i reći ja i moja supruga smo se oženili prije 35 godina na svoju pjesmu. To je po meni najveća medalja pjesmi. Međutim, tu je interesantno u toj pjesmi konkretno što je to jedan afirmativan ljubavni tekst, znači jedna sretna priča. Znači, reci nam, lipo nam je, imamo na svitu sve, to je onako baš prigodničarski, jer je to sigurno najsretniji trenutak i on to se zaista poklopio i tekst Vjekoslave Huljić, pretpostavljam. Naravno, naravno. Ma, kad smo radili neke zadnje pjesme, zapravo to je bio neki moj mali otpor prema, mali sitni otpor prema jednoj kompletnoj slici situaciji života u Hrvatskoj, gdje kad ujutro pročitaš portale, otvoriš neke novine, većinom su nekakve loše vijesti. I nažalost je pravilo u svijetu da je najprijemčljivija vijest za ljudski mozak je ona nekakva loša. Nije nam dobro, sunce će se ugasiti, porezi će se povećati, pa turističke se... Konstantno nešto nije dobro. Ja sam rekao, ja ću raditi muziku da bude dobro. I te tri minute kad oni dođu, ili kad stave slušalice, da jednostavno zaborave da će do godine možda PDV biti veći ili da će biti manji, nebitno je. I mislim da je ta jedna ležernost, i ja sam se jasno deklarirao da sam ja čovjek uz koji želim da ljudi, eto, na trenutak zaborave neke situacije realno koje nisu dobre. I da u životu ima puno stvari na kojima možeš biti zahvalan na kraju krajeva i ako te pitaju, osvijesti ono dobro. Upravo tako, to su neke, ali nisam išao toliko duboko da sad afirmativno djelujem na ljudske psihe, da će sad njima posebno u životu biti bolje. Ali evo, izgleda da im je u nekim trenucima uz moju muziku ili uz neku muziku malo bolje i to je nešto na čemu sam ja zahvalan da mogu biti svjedok nekog vremena u kojem su ljudi doista u nekim važnim trenucima izabirali neke moje note. Ajde, pravi trenutak da malo poslušamo i da vidimo spote. Ajmo. Sad si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubavi, je li da lipo reci je, imamo na svitu sve. Moja
čekaju moja ljubavi, jer nam ni pored sije imamo na svitu sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jer mi fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez. Da se volit zna. Evo, to je ta pjesma koja je dakle pokorila i Hrvatsku, rekla bi regiju i šire. Taj nekakav miks Tonči Huljić, Vjekoslava, taj prekrasan vokal Petre, to je ta formula uspjeha svih ovih godina. Iako si i ti autor nekih svojih balada i ti si pisao za druge, tamo 94. 5. si za Olivera napisao jednu pjesmu. Je, pa zapravo je počelo od toga, moram kazati. Ja sam prije toga bio košarkaš koji je završio glazbenu školu, ali nisam cijelu srednju završio, da se ne bi profesori bunili kad čuju ovo da sam završio školu. Nisam cijelu, ali sam 10-12 godina se motao oko muzičke škole, ali sam bio košarkaš. Zapravo su moje nekakve ambicije bile više da se bavim košarkom, ali sam pisao pjesme u međuvremenu. I jedna od tih pjesama došla je do Olivera, jer su oni moj otac se družili. Znate kako, znaš kako je u Splitu bilo tih godina. Nisi imao prije 25 godina, nisi imao 45 mjesta kod danas u Splitu, nego su bili par tih kafića gdje bi oni pili kafu, ujutro je sve, našli se i ti stari Spličani. Mm-hmm. I onda je on Oliveru rekao jedno jutro, mali moj nešto piše, nešto on brlja po tom studiju, a ti to poslušaj. I Oliver je, to je prva veličina Olivera. Uzeo kazetu i poslušao. I prepoznaje neki talenat i nakon 10 dana je zvao na telefon. Nije bilo mobitela tada. I ja sam se javio, on kaže, Oliver, ja, mi smo se znali od prije. Sa djecom sam odrastao, Dino, Davor i Damir, njegova tri sina su. Zaista neki dio djetinjstva su proveli zajedno, lijepi. I on kaže, ovo je super. Ja sam iza me zeza, kako bi je zaista tip koji je pun humora. I sad ja čekam da se on nasmije i da kaže ono, s onim njegovim osmijehom, klasičnim, ne valja to ništa. Međutim, vidi, ja ne govori on to, on kaže, ovo je super, ne znam kako, odakle ti ovi akordi, prohodi, to je meni super, ja bi to uzeo, ali ima još jedna pjesma na kazeti koja mi se jako sviđa. Ja sam tu drugu pjesmu, prva je bila riječ o pjesmi Boginja o kojoj sam sad pričao, a druga pjesma bila je Vrijeme Bože i ta se pjesma njemu jako svidila. I on je sa Boginjom išao na Doru 95. godine, bili smo drugi. Bravo. Te godine je prvi bio Tonči Huljić. Ti si imao koliko godina? Ja sam imao tada 19. Sjajno. Te godine je bio Tonči Huljić prvi i Daniela sa pjesmom Nostalgija, koju ja nisam poznavao uopće. Ni Danielu? Zamisli šta je život, stol, dosta neki ljudi, mi drugi, oni prvi, ja gledam šta. I to, međutim, eto, život je zaista interesantan režiser ponekad. Da. I njegova ploča zvala se Vrijeme, na kojoj je bila, odnosno album na kojem je bila moja pjesma Vrijeme Božje. Tako da je nekako, mislim da je i po toj pjesmi nazvao cijeli album, što mi meni pogotovo tada bio jedan beskrajan ponos. U svakom slučaju, on je, danas svi barataju njegovim imenom. Ima puno ljudi koji spominju njega, a nisu ga možda ni znali ili su ga znali. Ja sam ga znao.
I u početcima moje karijere doista je bio inicijator da se dogode sve ove stvari. A često je na njegovim koncertima si ti bio gost i ono tvojim. Ja jesam. Nismo mi, nažalost, toliko puno koncerata radili. Puno su više koncerata radili, recimo Giboni i on. Ali smo radili neke divne koncerte. I u Sloveniji, bio sam u gostu u Hrvatskoj. Tri prekrasna koncerta koja se sjećam. To su bila tri dana uzastopno rasprodana Univerzalna sala u Skopju. To su bila tri divna dana jer smo svirali pred makedonska publika, fenomenalna. Mi smo se tako dobro zabavljali. Nakon koncerta uvijek je ta makedonska gostoljubivost. Išli smo u neke dobre restorane gdje su neki vrhunski muzičari bili. Recimo, to je jedan od trenutaka, gdje pamtim i Olivera i njegov bend Dupine u nekom najboljem svjetlu. To je bilo prije nekih 8-9 godina. On je opći pojam. Da, oko njega nema prijepora. Dakle, ne postoji, ja vjerujem, uopće neko ko će dovesti u pitanje tu ljepotu, interpretacije, izvedbe tih pjesama. Ma ljepota kod muzike, ljepota kod izvođača, kad izdržiš toliko dugo godina, bit svoj, kad si genijalan ili dobar izvođač, kad gajiš jedan zvuk, onda ljudima postaješ, to ono što sam kazao za Olivera, opći pojam, znači nisi osoba, nisi čovjek, nego si sunce, ima ono, sunce, magla, jutro, kapućino, pizza, Oliver, da. Večera. Da, znači neki opći pojam bez kojeg život jednostavno nema sve elemente da ide. To je ono što je najljepše. Sad ćemo pogledati jedan mali presjek, vremeplov, složili smo i pitali smo neke ljude koji su kroz ove sve godine s vama surađivali, koji vas poznaju, kako vide taj vaš pristup, stil, glazbu, uopće doprinos. Pa ćemo pogledati. Ko pamti sve, sve noći te, mamur luke i sjaj i godine lude, kroz svaki stih dišem za njih. Za moju mladost i za moje jude ne nosim sad. A ovo je ispalo dobro, ima jednoga novoga Splićanina, Grašu maloga Petra. Napisao je dvije pisme, Boginju i ovu Vrijeme Božje. To mi je nekako osvježenje jer mu zna oca toliko dobro da nisam mogao vjerovati da mali more tako dobro pisao jer otac mali, mi... nije on toliko, on ima 2 metra taj mali, taj Petar Grašo, ali pisme su ono starinskog kova, malo sa novim aranžmanima, novom produkcijom, zvuči dobro. Voli me, lipo je lipo bit sa neko vezan. Voli me, jesam takvi, kakvi jesam. Svaki je drugi. Prvo je počeo kao klavijaturist u grupi Magazin, a onda je Tonče čuo da on izvrsno pjeva i bilo bi šteta da taj glas ostane negdje zatvoren i zatomljen i počeli smo surađivati. Naravno, on je sam autor i to izvrstan, a počeli smo i surađivati i raditi nas troje zajedno, tako da smo tih 90-ih napisali Veru od suvog zlata, Ne boli me, Šporke riči, Lakše mi je s njom, Volim i postojim, pa sve do danas, do ovih zadnjih pjesama, Uvijek isti, Moje zlato, Srce za vodiča, Ako te pitaju, Voli me. Da li je Grašo pretežno skladatelj ili pretežno pjevač? Oboj radi dobro. Startao je kao skladatelj prvo kako je uopće ušao ovaj posao je tako da je Oliver uzeo njegovu pjesmu. To je već bilo neki ono prumen, dokaz o vrijednosti i u svakom slučaju je dobar, da ne govorimo da je duet koji su pjevali Arsen i on bio Arsenov tekst, Petrova glazba. Dakle, sasvim sigurno kao skladatelj ima svoje mjesto i zaslužuje ga. A s druge strane bi bilo nepravedno da zapostavi ovo svoje pjevačko, da to radi tako. Ljudi njega žele vidjeti na sceni kad on to izvodi. Dakle, i to neko bez obzira autorstvo, kantautorstvo ili samo izvođaštvo kad je pjevač tuđih pjesama. On to zaista sve radi jako dobro. Voli me, jer sam takvi, kakvi je sam. Petar Grašo je prije svega dobar čovjek, veliki čovjek, dragi prijatelj, sjajan. Sjajan pjevač, specifičan interpretator,
zatim jako raznovrstan u smislu da može svašta da pjeva, dakle svakakve stilove, razne stilove, što je pokazao je sa Kuljićem u projektu Mate Badeša. Ali mislim kao svakom velikom pjevaču da mu najbolje leže balade, jer je tu nekako kod kuće i to je ono što svi pjevači vole da se pokažu i da imaju velike lijepe balade. Zna da odabere pjesme što je odlično, ali ono što je najvažnije je da je dobar čovjek, veliki prijatelj, dragi drug s kojim ja imam divne odnose. Još su dolani moje noći, moji dani bili kaj karte razbacani. Na niza puta i minute žene puste, a desila se onda ti. Sad si lipota, sad si ljubav mog života, lice sreće prvo, drugo, treće. On je taj koji je vjerodostojan i autentičan i zapravo ga ne možeš zamijeniti ni s kim drugim. On je baš taj, ti čuješ da je to Grašo kad pjeva, da nije nitko drugi. On je iskren i u stvari pjevat će samo ako to zvuči iskreno. Imamo na svitu sve ako me pitaju. On je bio talent za sport. On je još uvijek fenomenalan talent kada je kuhinja u pitanju. Osim toga je talent i za pisanje pjesama i za pjevanje. E sad ne može sve. Tako da je moraju zapustiti neke od tih talenata. Ja sam osobno bio možda najsretniji kad se posvećivao kuhinji. To radi fenomenalno. Ali s obzirom da vidim da je hrvatski puk, a vidim i u regiji i šire, ljudi su sretni kad se on bavi glazbom, onda imam to nekako. Kaže da su vjerojatno oni u pravu, a ja ću uživati u njegovim kulinarskim specijalitetima, nekim drugim prilikama, kao što smo i dosad znali. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti, ako te pitaju. Često se družimo uz dobre zalogaje, uz neku kapljicu, što je onako ipak dio našeg života i neki najljepši trenuci, tako bi volio da se to i dalje nastavi. Želim mu svu sreću, naravno, u muzičkom i profesionalnom planu, jer on to zaslužuje, jer je veliki pjevač, veliki muzičar, kompozitor i sve to zajedno na neki način, mislim, da on objedinje u sebi, zato mu želim još bolju budućnost, još veću karijeru. I srdačan pozdrav dragoj Tončici i tebi, Petre. Ako te pitaju moja ljubavi, jer nam lipo reci je, imamo na svitu sve. Tu su se izjasnili veliki glazbenici o tebi, jedan Zdravko Čolić, Nikša Bratoš, Vjekoslava Huljić, nezaobilazna. Kakvi su tvoji odnosi sa ovim ljudima i sa Zdravkom Čolićem se odlično surađivao? Pa zdrav, sa Zdravkom Čolićem se poznajem već, zapravo smo se upoznali 99. godine. Uh-huh. I on je, zašto mi je posebno drago da je on jedan od ljudi koje znam, jer 79. 80. postoji jedna audio snimka gdje ja sviram lupamo sa nekim palicama, to su bili moji prvi glazbeni iskre, neke nade u talenat moj za muziku, gdje sviram i pjevam Da si zvijezda sele moja. I to je bio album, ja mislim, sa možda najviše hitova u bivšoj državi na jednom nosaču zvuka. To je bilo strašno. On je bio tada zaista, mislim, i sada je naravno, ali tada za nas djecu u kožnoj jakni. Mislim da se i album, ne mogu se sjetiti kako se album zvao, znam da je tad bio i Malo pojačaj radio. Uh-huh. On je bio hodajući sve. Bog. Nije bilo 100 pjevača, imao si 4. A imao si jednoga koji ono i pjeva i zgodan i lokice plešu iza. I normalno da je on meni kao djetetu bio božanstvo. Onda smo se upoznali prije jedno 20-ak godina. Ja sam imao koncert u Ljubljani, a on je bio u Ljubljani taj dan. On je imao koncert u Ljubljani, ja sam imao dan prije u istom prostoru, to su Križanke, jedan krasan prostor u Ljubljani. I onda smo se našli na nekom zabavnom dijelu, nekom partiju, i onda su došle djevojke i dale papire, a ja on sjedim malo do drugoga da potpišem autograme. Ja se taj tren mislim, život je stvarno simpatičan, da mi je neko...
79. kad si imao 3 godine rekao da ću zajedno sa Zdravkom Ćolićem potpisivati autograme u Ljubljani, ne bi nikad rekao. Tad kreće jedno lijepo prijatelje. Jesmo Miša na Zaloš, ne možemo često vidjeti, ali jesmo na putu, ali on je izuzetan, sjajan izvođač i sjajan čovjek. Veliki, jedan od onih legendi koje stvarno možemo biti sretni kao i Oliverom, u slučaju Olivera, Arsena i par još njih da smo živjeli u istom vremenu s njim. Uh-huh. Tu je i Vjekoslava i Tonči Huljić koji su zapravo ključne na kraju krajeva za tvoju karijeru. Apsolutno. Znači, ako neko ima tu mogućnost da kaže da se puno toga ne bi dogodilo u mojoj karijeri bez njih, onda su to apsolutno Tonči i Vjekoslava. Prije svega iz razloga što ja imam ogroman oslonac na njihov talenat koji je bezgraničan, da uopće procjenjujemo dobro pjesmu. Kod Tonča, osim što piše najbolje, je jako dobro što je odličan slušač mojih pjesama. Uh-huh. I taj rad u paru je blagotvoran. Uh-huh. Zbog toga što ponekad kantautor, ja sam nekako po defaultu kantautor, pišem svoje pjesme kad sam pisao i još nešto radim, dođeš ponekad do nekog zida. I nema ti ko da biti korektor. I onda Tonči je tu odličan. I to je nešto, recimo, što je strahovito bitno Vjekoslava sa svojim tekstovima, koja je senzacionalna, zato što ona nju pjesmu odnese u 20 smjerova. I nevjerojatno koji široki dijapazon autora sa različitim poetikama, od Danijele, Doris, tako tebe, je. Jelene, svak nađe neku svoju posebnu priču, to je svak isto vrlo veliki talent. Zato što su to songwriteri, i to genijalni songwriteri koji točno zapravo procijene, uđu u energiju izvođača. I to na svijetu postoji ih nekoliko, nema ih puno. Uh-huh. Jedan od njih je Max Martin, koji je recimo neke svjetska verzija Tonča Huljića, koji je radio sa Justin Bieberom, izumio je Britney Spears, Pink. Uh-huh. Čega god se uhvati čovjek, točno zna o čemu se radi. Jel? Ace of Base, 90-ih, je isto bio on. Znači, to je, ali to moraš imati jednostavno taj senzor da osjetiš o čemu se radi. I da se vratim, u mom slučaju je baza prijateljstvo. Ogromno prijateljstvo, zapravo imaš poznanika, pa dragog poznanika, pa prijatelja, pa velikog prijatelja, pa najboljeg prijatelja, pa onda imaš onu kategoriju kad ti čovjek može doći kod tebe kući i reći sad bi ja spavao u tebe kući i evo frižidera 2 godine, ti kažeš nema problema, jer to nadilazi prijateljstvo, znaš da si na raspolaganju jedan prema drugome. To je moj odnos sa kompletnom obitelji Huljić. I tako i radimo. I to je ona druga strana. Kad radimo, tu je super što su tu trzavice. To je odlično. Jer nema problema, jer ste tu jedni za druge, šta i to ja je samo kreativno. Ja njemu mogu kazati, da, dobrog Svjekoslava smo uvijek fini. Jer ona je jedna pahulja divna. Ali Tonči, ja, razgovor o muzici, kad zapnemo na refrenu, je fantastičan. Da, ne mogu uopće to citirati, to ima dosta neugodnih riječi, ali naravno, nijednom trenutku, čak ponekad ja govorim da je njegov dio pjesme bolji nego moj. Uh-huh. On kaže, ma ne, ovo ne valja ništa, ovo je, da ne kažem šta, tvoje bolje. Dakle, nikad nismo branili teze, niti je ego bio u pitanju, nego smo uvijek branili pjesmu. Uh-huh. I mislim da je to jedan od razloga zašto sve naše pjesme na kraju ipak imaju tu neku kompaktnost, neku energiju, da zapravo ako je voliš i ako je ne voliš, teče. Nema praznog hoda. To su godine iskustva, to je dar i to je jedan dobar odnos dvojice ljudi autora, s tim da Tonči kad napiše pjesmu i Vjekoslava Kuse, postoje pjesmu koje sad doista nemam potrebe nešto puno petljati u navodnike, onda Tonči dođe i kaže, evo ti pjesma, ali molim te, sad je ti sviraj 3-4 dana, ti je pjevaj i promijeni sve u njoj što ti se čini da je malo više Grašo nego što mi mislimo da je Grašo. Mora proći kroz tvoj filter. Tako da sve te pjesme prolaze kroz neki moj filter i fantastično je zapravo ta radost stvaranja i ta radost i agonija u istom trenutku stvaranja u studiju uvijek rezultiraju sa Ako te pitaju, sa Moje zlato, sa ne znam zase, sa Srce za vodiča, sa Ostaću uvijek isti, pa prije toga Hej dušo ko nam brani, da. Utorak lakše mi je s njom, i tako ma dalje, to je i tako dalje. More tako hitova, dalje. more. Ti si i autor i pjevač, znači kant autor, pišeš svoje pjesme, balade su nekako, kako bi rekla, tvoj teritorij. Koje su, recimo, tvoje vlastite pjesme tebi onako favorite?
Pa jedna od pjesama koje volim jako je, recimo, Trebam nekoga, to je moja prva pjesma. Uh-huh. Onda ima pjesma Idi, recimo, koju sam napisao, koja mi je vrlo draga. Onda Ljubav sve pozlati, gdje sam ja radio glazbu, a sa Vjekoslavom tekst. Recimo Ljubav jedne žene. Jedna jednostavna pjesma sa jakim mislima, dobrom melodijom. Tako, ima ih. Činjenica kad se pojavio sa Trebam nekoga, uslijedio jedan niz hitova. Sjećam se, to su bile pobjede na festivalima. Na kojem god festivalu se tih godina pojavljivao, praktički si pobjeđivao ili si bio ovu ili onu nagradu. I onda je bio jedan jako dinamičan period koncerata svega i onda je uslijedila jedna pauza. Kako je to bilo? Imaš ljude koji ganjaju to da budu poznati 20 godina. I onda su zapravo poznati po tome što su nepoznati. A ne zbog muzike. Ja recimo nikad ne bi taj ti bio. U puno navrata kad su me pitali kao šta bi se dogodilo da nisi postao poznat odmah. Ja uvijek imam jednu viziju. Ili restoran, uh-huh, koja je moja druga ljubav, ali prije svega svirao bi na brodu, na kruzerima. Klavir, putovao, Sinatra, devota. Ray Charles, Beatlesi. Ono, od 5 do 7, dok se dame spuštaju s koktelima u ruci i uživao, ja bi svirao i ja bi mogao život provesti tako, samo uz muziku. Tako da, zašto to govorim? Kod mene je to počelo vrlo brzo i vrlo intenzivno. To je počelo 96. U 3. mjesec je bila moja prva pjesma Od kada nije mi tu na Dori. I već u 6. mjesec bio je festival Melodije Hrvatskog Jadrana, gdje sam sa pjesmom Prosjak ljubavi bio najbolji debitant. I tad je već feedback publike bio nešto što je bilo vrlo indikativno. Ja sam izašao, otpio pjesmu i bile su ovacije. Ja nisam imao zaista pojmo šta se događa. I 2 mjeseca nakon toga bila pjesma Trebam nekoga. I to je bila ta noć kad je Oliver pjevao moju pjesmu. Uh-huh. Gore si ti i ja pjesmu Trebam nekoga. Dakle, jedan poluanonimac od 20 godina dolazi na Zadar Fest, tada izuzetno jak festival, gdje je svirao i Oliver, i ne znam, i Meri Cetinić, i Daniela tada, i Džiboni, koji je, mislim, pobijedio godinu prije. Znači, jedan ozbiljan pop festival. I pobijedi Petar Grašo sa pjesmom Trebam nekoga. Novi. To je bila nedjelja, ja sam ušao u finale u petak, to je već tada bila fešta, prijatelji dolaze, tulumari se, slavi se, jer ko finale? Gotovo, ja sam ušao u finale, to je za mene već pobjeda bila. Da. Pobjeda ono da sam uopće tu. I dogodi se prvo mjesto i to premoćno. Neka se energija, neka se, nešto se tu noć nečijom voljom prelomilo. Da. I ja sam u ponedjeljak doista, ne bih htio da zvuči pretenciozno, nisam ja ni neskroman, ali nisam ni ego trip, ali ja sam dan nakon toga doista bio najpoznatiji pjevač u državi. Jer se sve dogodilo. Oliver s mojom pjesmom pobjeđuje, ja sa svojom pjesmom, puno zajedničkih naslovnica. Ja sam 7 dana nakon toga imao svoj prvi ili 10 dana, svoj prvi solistički koncert u jednom klubu ogromnom u Zadru. I to je 2.500 ljudi stane. Ja imam klavijaturu i imam mikrofon. Ja ne znam ko sam. Ja ne znam gdje sam. Dolazim i vidim da se ne može ući u diskoteku i ja mislim da tu noć još neko sa mnom nastupa. Zamisli. Imam 2 pjesme. Da, i pitam organizatora, koji je večeras sa mnom? Je li možda Dino Dvornik? Je li neko ono, neko ko puni? Jer ja sam niko. Da, kaže, da, ne. Mi smo prodali karte 3 dana ranije. Šta ću, majko, mila moja? A koji je bio repertoar? Ne sjećam se. Ne znam, sve je bilo. Znači, bilo je Trebam nekoga 4 puta. Transparenti su bili, ko sad se sjeća. Znači, transparenti. Inače, Ljubav mene iz Zadra je neka ljubav koja je nevjerovatna. To je, uvijek je na koncertima jedna euforija. Meni je doći svirat, naravno sve gradove volim, a doći svirat u Zadar, to je za mene wellness. Jer znam uvijek da će to biti 1500, 2000, 3000, 4000 ljudi koji su abnormalno veseli i sretni. Ne mogu to objasniti. Svakako, sve je počelo od Zadra i ne sjećam se što sam svirao. Da. I tada je krenulo jedno poprilično euforično razdoblje za mene koji sam bio 20-godišnjak i koji sam sve to gledao sa neke blage distance. Nikad, hvala Bogu, nisam živio život iz novina. Ono, da sam sad ja neki Justin Bieber, pa sam sad ja neka faca. Za mene sve to bilo nejasno. Kao što nekom drugom događa. Da, šta se događa, ali su bili koncerti, pa je izašao album Mjesec iznad oblaka, koji je najprodavaniji hrvatski album muški još uvijek.
Pa je onda, kad je ta euforija dostignula pik 99. izašao album Utorak, gdje se to sve skupa nastavilo. Ali taj album, recimo Utorak, ta cijela euforija se pretočila i u Sloveniju. Album Utorak je još uvijek najprodavaniji muški album svih vremena hrvatski od 90-ih. Sjajno. I onda se sve to skupa dogodilo u Sloveniji. I uslijedilo je 150, znam da je prve godine bilo 160 koncerata. To je bilo nemoguće. I to je to život? I to je onda sam malo smanjio tempo, pa je 2003. izašao album Šporke Riči, možda meni najdraži album, gdje su pjesme Vera od svog zlata, Jedina, Sad te se samo rijetko sjetim, Duet s Arsenom. Krasna, da. Da. I opet se nastavila turneja. U jednom trenutku, 2006. jednostavno, to je teško opisati. Ja bih mogao sad smišljati neke mitološke priče. Pa to sam ja zbog ovoga, zbog onoga. Osjetio sam da moram stati. Da jednostavno moram stati zbog sebe, da moram stati zbog ljudi. Da sam tu već 11 godina. Da imam tek 31, a da se već osjećam malo staro. I onda sam rekao, ok, sad prestajemo sa medijima, prestajemo s intervjuima, sve smo kazali što smo imali, sve se zna, svi su tračavi o meni već bili, sve sam bio. Bio sam homoseksualac, bio sam narkoman, 2-3 puta su zvali da sam poginuo. Znači sve što ti ljudi koji misle da ti treba prišiti nešto da te degradira, ono, prišio to, naravno sve skupa prođe kao neka ono, ljetna oluja koja digne smeće i spusti ga. Ali jednostavno, u jednom trenutku sam rekao, idem sad malo pokušati otići u Berlin, ali otiću u Berlin na 3 dana da vidim Berlin. A ne otiću u Berlin avionom da me odvedu, stavimo u hotel, odvedimo u neku dvoranu ili punu diskoteku i jutro 9 mi je let. Ja sam prošao cijelu Europu 11 puta. I nikad rada vidjeli ništa. Ništa nisam vidio. I onda sam odlučio zapravo da s 30 godina pokušam malo živjeti. Cijeli taj moj neki comeback je bio, ajmo kazati, slučajan. Dakle, nisam ja planirao više nikad se ne baviti glazbom, nije to bio nikad plan. Ali mi je bilo lijepo tih par godina bez medija, bez hotela, bez službenih večera, bez obaveza su meni bili poprilično blagotvorni za um i za tijelo. Jer je posao glazbenika, kad se baviš na ovakvom nivou glazbe, a ja sam sretan da se mogu tim nivom baviti glazbe, je izuzetno naporan. I onda on se podrazumijeva? Što je to najnapornije? Pa on podrazumijeva, na primjer, da sviram, ja sviram 27. konkretno jednoga u Strumici, to je Makedonija. I onda moram 28. doći na Korčulu. Da. Znači, moraš se voziti prvo 250 km do Skopija, pa moraš letiti do Zagreba, pa onda ako ima prelijetanje, dođeš do Splita avionom, a ako ne, morate čekati auto, pa te voditi još 400 km, pođeš u taksi ili neki gliser, pa te onda vodi 2 sata po valovima i onda 9 sati na večer dođeš, tuširaš se, padaš u nesvijest, izlaziš vani. Kao da ništa nije bilo. I nikad ništa, i to je zaista fenomenalna pjesma Show Must Go On. Nevezano što je to legendarni band Queen, nevezano što je to genije Freddie Mercury. To je tog trenutka pisao taj čovjek koji je proputovao iz Strumice do Zagreba. Svijeta, ali nije bila Strumica, bio možda Las Vegas, Monte Carlo. Ima, naravno, sve to skupa nosi puno drugih dobiti, ali je fizički iscrpan i psihički. Nakon što se dogodi 10 godina takvog tempa, prestanete radovati. A to je ono što ja ne dozvoljavam da mi se ikad dogodi. Da me, u glazbi pogotovo. Da, ne samo to, nego to ljudi koji plate kartu ne zaslužuju. Da ja dođem na koncert i da jedva čekam da završi. Ne ide. Petre, o čemu ovisi zapravo dobar koncert? Mislim, koliko si do sada u životu koncerta uopće održao? I koji su možda bili najbolji? Ovi 23 godine stvarno je teško kazati. Red veličine. Pa preko 1000 sigurno. Preko 1000, da. Možda više malo. Od 1000 koncerata. Šta je potrebno za dobar koncert? Potrebna je dobra publika. A publika je onoliko dobra koliko si ti zaslužio da bude dobra. To je sve povezano. Kad se spoje godine, kad se spoje dašak nostalgije, kad se spoje pjesme koje traju u ljudskim životima i kad uspiješ preživjeti taj transfer generacija,
onda se mira. To je ono što se tebi dogodilo. Onda se mira. Znači, ja sam slušala Moja kćerka Božala. I onda dolaze djeca od 3, 4, 5 godina. Imam bezbroj videa prekrasnih gdje roditelji šalju djecu od 2, 3, 4 godine kako stoju uz televizor i pjevaju Moje zlato ili Ako te pitaju, ne znam za se. Da, prekrasno. To je mene svaki put dotakne jer to znači da je to sad neka treća generacija. I ja sam miran. Ovo je isto jedna krasna prigoda, ovaj koncert. To je bilo gdje? Ovo je Split. Ovo je koncert u veljači 2016. godine. I to je moj prvi koncert u Splitskoj areni. Prvi koncert u Splitskoj areni, zamislite? Dobro, bilo je prije na Gripama i tako. Bilo je na Gripama 97. Oliver je bio gost, Doris, u publici su bili Pokoj i Zdenko Runjić, sjećam se toga, Tonči, Vjekoslava, to je bilo fantastično. Bilo je krcato, krcato. Koliko je tu bilo ljudi? Trebalo mi je nakon toga, znači 19 godina, sjećam se broja da je u, na Zagrebačkim, Bože, u Splitskim Gripama, da je bilo 5700 karata. A ljudi koji znaju kolike su gripe, znaju da je to kapacitet, ono kad više praktički ne može nigdje stati. Možda smo mogli drugi dan raditi, da sam bio pametniji, onda bi možda rađe napravio i drugi dan pa da bude dva puta po 4000 ljudi. A u areni tu? Ovdje je bilo 11.000, 12, ne znam koliko stane, ali to je bila noć za pamćenje. Zaista, evo malo ćemo uživati. Skupa smo se smijali, skupa plakali bez stida. I sad sam kaj vojnik ja, koji epolete skida. Ja znam da nisam svetac i znam da imam milijun mana, a te volim sve do zadnjeg dana. Mam ko će neko. Antologijska pjesma, zaista prekrasan koncert. Koji su sad recimo planovi, koji su sad prvi koncerti koji će se uskoro dogoditi? Pa puno koncerata čeka do kraja godine, zapravo turneje već na neki način zapečaćena. Završit će koncertom
završio koncertom na Trgu u Malom Lošinju, novogodišnjim koncertom. Uh-huh. A u međuvremenu puno je toga, da ne nabrajam, radimo jednu ljetnu turneju, ljetna pozornica, Opatija, Makarska, bit će koncerta na Krku, radit ćemo Revelin, je prekrasan koncert, vjerojatno dva dana, radit ćemo Šibensku tvrđavu po prvi puta, isto dva dana. A sve će početi sa koncertom kojem se beskrajno radujem, a to je koncert koji će biti 18. svibnja u Zagrebu na Trgu Bana Jelačića. Uh-huh. I to je koncert koji će vjerojatno produkcijski i po broju ljudi biti najveći koncert moj. Do sada ne znamo koliko se ljudi očekuje, ali nekako mi se čini da ono, ako bude lijepo vrijeme, da bi trebalo to biti jedno... 20.000. Jedino što je moj uvjet bio da bude produkcija apsolutno velika, da to bude koncert za pamćenje, a sve ostalo će biti jedna velika, dobra zabava s Petrom Grašom. Moji hitovi, pjesme, dva sata, čiste radosti, isto kao što je bilo u Splitskoj areni, isto kao što je bilo u Zagrebačkoj areni, Varaždinskoj. Ovo će sad samo biti sve jedno 5 puta. Na otvorenom. Uvijek sam gledao sa nekim s nostalgijom, sa tugom, sa nadom da će možda to moći napraviti ja neke koncerte velike koje su događale tako open air, kao što su Rolling Stones radili u Brazilu, pa su Paul Simon i Garfunkel to radili u Rimu, bilo je 500.000 ljudi. Mm. To nažalost neće. Nismo toliko neskromni, da. Ali je ovo najveći trg glavnog grada i u kojem se osjećam kao kući i zaista smo učinili sve da to bude veliko, veliko, veliko. A, to će biti super. Petra, u dugogodišnjoj si vezi sa Danijelom Martinović, također pjevačicom, sjajnom glazbenicom. Međutim, interesantno je kako zapravo živite prilično povučeni od javnosti. Vaša veza nikad nije bila ono tema red karpeta, crvenih tepiha. Jednostavno živite nekakav svoj život, iako ste obodvoje zapravo sami po sebi jako eksponirani. Kako ste to uspjeli? Kako uopće funkcionira takav jedan odnos kada su dvoje ljudi u istom poslu i obodvoje pjevači? Pa to može ili puknuti odmah, ili funkcionirati. Ovisi kakvi su tipovi ljudi. Istina je da je i moja želja, i drago mi je da je Danijela to prihvatila u startu, bila ta da ne radimo sapunicu od naše veze, jer ja i nedavno sam u jednom intervju kazao, i to doista mislim 100%, ne radim ništa ono što bi mišlo na živce kod nekog drugog izvođača. Ono, kad vidim da se neki izvođač pojavljuje non stop, kad vidim da neki izvođač non stop se gura za pozornost, otvara vrata svog doma, otvara vrata svog podruma, otvara vrata svoje vikendice, otvara sva životna vrata svog privatnosti, meni to počinje malo biti iritantno, ali uvijek se ograđujem, zaista poštujem da svako ima svoj način kako pozornost javnosti želi dobiti. Ja sam s Danijelom razgovarao u startu i rekao sam, čuj, ja bi ti ako ikako moguće da moja muzika i tvoja muzika bude nešto što po čemu će nas ljudi pamtiti. Jer ako sad pustimo ljude u ormare, za 2 godine smo dosadni. Sve su vidjeli. I ko zna koje su još silnice u međuvremenu. Naravno da smo mi uvijek bili isto tako, kao i svi poznati parovi, na nekih Meti Tračeva. Svaki 2-3 godine zovu novinari, valjda bude dosadno, pa kažu, čuli smo da prekidate. Bez veze. Okay, jeste čuli dobro, hvala lijepa, da se smijemo svi zajedno. Dakle, ali uspjeli i mi smo, kao i svi poznati parovi, bili pod okom javnosti. Tim više smo interesantni što se previše ne eksponiramo. Poznate također da si najbolji kuhar među glazbenicima i da je gastronomija tvoja velika strast. Pa mi smo 25 godina bili vlasnici jednog od najljepših restorana sa najljepšim pogledom i terasom po meni na svijetu. I to je bio naš dnevni boravak. I prije je u mom životu postao restoran nego ovaj glazbeni Petar Grašo. Okay. Tako da je kuhinja, miris svega toga što ide uz kuhinju meni nešto što je jednako blisko, gotovo jednako blisko kao i glazba. A s druge strane, ako sam ono, kad bi se vratio sa putovanja, tih 90-ih, ako sam htio vidjeti majku i oca, zapravo sam trebao ići u restoran. Jer oni su bili tamo 20 sati dnevno. Jer restoran je vrlo opak i vrlo, vrlo težak i zahtjevan posao. Tako da je gastronomija zapravo u startu se meni uvukla pod kožu. Vjerojatno zbog toga što sam ja zapravo neki tip koji voli kreativnost. A glazba i kuhinja su, koliko god su grane potpuno različite neke umjetnosti, a obe su definitivno umjetnost, i u jednoj i drugoj moraš biti kreativan, u jednoj i drugoj tvoja kreacija skuplja ljude.
Kad je restoran dobar, dolaze se ljudi družiti, dolaze provoditi neko lijepo vrijeme da bi uživali u nekim dijelima nekog šefa, nekog kuhara, nekog koncepta. Tako i sa muzikom. Ja sam to nekako uvijek, valjda je taj centar u mozgu bio meni povezao te stvari. Tako da sam pogotovo tih godina kad sam imao pauzu tu neku glazbenu, sam proputovao jako puno tih seminara, bio sam u Napoliju nekoliko puta, zanimala me pizza. Zanima me zapravo idealan recept pice kakvi bi Dalmatinci voljeli. Pa sam prošao Napoli, pa sam prošao Rim, jer to su dvije različite, da ne idemo sad puno u detalje. Zamisli. Dvije različite vrste pizza, jedna je debela na velikoj temperaturi, druga je tanka, krusty, što kažu, crunchy, što kažu Amerikanci. Svakako, to je bila moja nekakva velika ideja i drago mi je, velika fix ideja i drago mi je da sam zapravo to uspio. Ovoga trenutka moja familija više ne može voditi taj posao u restoranu. Ja sam ostao kao partner, uzeli smo neke druge mlade ljude koji su zapravo preuzeli sposobne, drage, koji su preuzeli brand Grašo, ime Grašo i koji zapravo sjajno su stali, stali i nastavili se od onoga mjesta gdje je stala moja obitelj. Dobro, dobro, ali evo, dobro da si ostao partner, da ipak ta sklonost ima mjesto gdje može koji put nešto skuhati, promiješati. Ja nažalost nemam puno vremena kuhati, ja strahovito to volim, dosta toga znam i zapravo moj svijet, moje društvo su više puno vinari i vinari i svijet gastronomije nego što se ja nešto petljam po estradi. Ja sam sa svima dobar, ljudima koji pjevaju, nemam neprijatelja, hvala Bogu, ni prirodnih, ni ovih koji imaju tendence da budu neprijatelji jer nema razloga, ali zapravo moje druženje vezano je uz i prijateljstva vezano je uz puno vinara, dobrih i puno šefova kuhinje, od kojih moram istaknuti mog najboljeg prijatelja, to je veliki slovenski šef Tomaš Kavčić. To je čovjek koji, ako ikada Michelin uđe u Sloveniju, a vjerojatno hoće, on je prvi koji će dobiti jednu, možda i dvije zvjezdice. Kuhao je za Ferdinanda Porschea, kuhao je za George Clooney, kuhao je za sve moguće predsjednike, a zapravo jedan toliko fenomenalno kreativan i normalan tip koji ima divan jedan dvorac u Vipavi, mjestu pored Nove Gorice prema Italiji, gdje dolaze Talijani, gdje dolaze svi. I on je zaslužan između ostaloga za moja razna poznanstva sa velikim šehovima i Slovenije i Italije konkretno. Super. Evo prava prilika da poslušamo upravo tog velikog šefa i Danijelu u našoj rubrici Dvogled. Eto ga. Prvi put sam upoznao Petra davne 1997. kad su došli zajedno sa Danijelom u moj restoran u Vipavsku dolinu kao gosti. I već prvi put su izašli kao prijatelji. Mi smo započeli iz tog jednog polja prijateljstva. Ništa mu nije teško, puno se zna žrtvovati, ako ćemo tako reći, za prijatelje. I ono što ga krasi, to je da je stvarno uvijek bio tu. Nikad nije tražio svjesno pozornost, nego ju je upravo tom svojom nenametljivošću dobijao. I zato ga je stvarno lijepo imati kao prijatelja. Petar je izvana kao zrak. Najčešće ga shvaćamo zdravo za gotovo, ne traži pozornost, a kad ga ponestane, jako nedostaje i fali. Petar je izvana kao panda. Kad vidiš pandu, vidiš da je nešto dobro. Iznutra je kao neko sakriveno blago. Kao njegov horoskopski znak, a to je riba, što znači da će izmigoljiti za apsolutno svake situacije u kojoj se nađe. Ali apsolutno svake, bez iznimke. Divim se njegovi plemenitosti i dobrota koji ponekad prođe i u ono, dobar i glup. Nepodnošljivoj lakoći postojanja. Petar zna i da žucira. Da se sitim šta me najviše nervira. Kasno. Kad dolazi iz Splita za Zagreb, uvijek slaže da je 100 km više nego što je, uvijek kasni. To se broji u satovima. On će zakasniti na svoj sprovod. Ali, hvala Bogu, nikad ne kasni na koncert. Petrovo najveće glazbeno postignuće je po meni kako je tako mlad napisao jednu od najljepših pjesama uopće, koji je otpjevao Oliver Dragojević, a zove se Vrime Božje. Samo ovo Vrime Božje. Njegovo najveće glazbeno postignuće je njegova konstantnost. Duet njegovog života bez ikakve konkurencije bio bi s Paul McCartneyom. Meni je žao, ali duet njegovog života bio bi sa Oliverom Dragojevićem. Da nije glazbenik, bio bi izvrstan savjetnik. Psihijatar,
I nema veze što ne zna o materiji, recimo, kako se kosi trava. On će savjetovati čovjeka koji kosi travu kako najbolje pokositi travu. Ali najbitnije je da ne radi puno fizički. U slobodno vrijeme ne radi kuha. Ja otvorim frižider i uvatim se za glavu, dolaze gosti, ajme majko, gotovo je, propali smo. A on će iz tog istog frižidera izvaditi namirnice za minimalno 3 fantastična jela. Sprema stvarno puno dobrih jela. Ali najdraže mi je da kod svakog jela upotrebi najbolje namirnice, a koji ne promeni osnovnog kokusa. Nikad ne bi mogao... Bez mene, naravno. Bez familije, prijatelje, to je jednako bez Danijele. Što Petar ne podnosi? Ne podnosi jutranje avionske letove. Rana ustajanja. Voli me, jer sam takvi, kakvi je sam. Petar je stalno u svom filmu. Koji se zove? Zovem se Petar Graša i imam 2 metara. Život je jedan predivan valcer. Ko bi glumio u tom filmu? Ne postoji niko drugi nego Petar Graša. Jedan potpuno nepoznati glumac koji bi stekao planetarnu popularnost tek nakon što bi utjelovio Petra Grašu. Glazbu za taj film skladao bi one što mu sklada sve. To je Tonči Kulić, ali u istini je to Vjekoslav. Glazbu za film o Petru skladao bi on sam, zato što bi ga to natjeralo napokon da počne skladati, to je prva stvar, a druga stvar značilo bi da je još živ za vrijeme dok se snima film o njemu samom. Dakle, 2 binga. Posljedna rečenica njegovom filmu. Kraj. Želio bih da je to moja zadnja rečenica. Petar, hvala ti za sve. Ostani taki kakvi jesi. Evo, Petre, vidjeli smo tvoje najbliži, te dosta dobro poznaju. Što bi ti rekao, koja tvoja pjesma najbolje opisuje zapravo tebe, tvoj život, odnos prema životu? Pa konkretno, mislim, to je uvijek teško pitanje. Bilo je toliko pjesama. I sve su nekako prošle moj filter života. Ali ova zadnja, Voli me jer sam takvi kakvi jesam, zapravo je nešto što je vrlo slično mom mentalitetu, jer pjesma počinje sa ko pamti sve, sve noći tema, murluka i sjaj i godine lude. Aha. Kroz svaki stih dišem za njih, za moju mladost i za moje ljude. A ja moje ljude zovem i moje prijatelje i moje ljude zovem moju publiku. Nikad nisam rekao moji fanovi. To su moji ljudi koji dolaze na koncert. Tako da, Voli me jer sam takvi kakvi jesam. Ako me tako voliš, onda ćeš me voliti. Ako očekuješ išta drugo od mene, onda ima drugi pjevač. A to je na kraju krajeva za sve nas jedna dobra poruka. Naravno. Svi mi želimo da nas se prihvati i voli takve kakvi jesmo. Upravo je to. A ne da nas neko mijenja tako i preodgaja. Nego i da to je opet jedna dobra rečenica koja je dobra poruka da ljude koje voliš trebaš prihvaćati, a ne ih mijenjati. Treba mijenjati sebe, a voliti ljude druge kakvi jesu. Ili ih jednostavno makniti svog života i ići nekom drugom. Koga voliš tako kakvi je. Tako je. Evo, malo ćemo poslušati, to je zapravo posljednji hit i se također visoko kotira na ljestvicama. Prva pjesma, je li tako? Je, bila je prva, ona je odmah u prvom tjednu, što mi je izuzetno drago, jer uvijek je teško nakon nekog hita izbaciti sljedeću pjesmu. Uvijek može biti žrtva prethodne. To je bilo Moje zlato, pa smo imali Ako te pitaju. Jako smo se bojali nakon Moje zlato, kako će proći Ako te pitaju. Pa se dogodilo da je prošla kako je prošla. I sa nekim iščekivanjem smo izbacili ovu vrlo ležernu, lijepu, laganu, easy going pjesmu i već je prvi tjedan je došla na prvo mjesto nacionalne top ljestvice. Tu se nekoliko tjedana zadržala. Da. I drago mi je da je to tako i drago mi je da ljudi pjevaju na koncertima, jer moja cijela moja priča vrti se oko toga da kad krene pjesma na koncertu, da ljudi vole. Da. I to je interesantan taj štih mediteranski, nekakav Fellinijevski u tim vašim pjesmama, u tom Splitu. Čini se da je to jedna posebna sredina, da je baš Bog bio onako darežljiv. Svi pjevaju, svi su talentirani, ako nisu u pjesmi, onda su u sportu. Koliko je, recimo, taj grad zaslužan za to što jesi? Pa Split je, za Split su puno Splićana kazalo da bi zapravo trebalo staviti jedan veliki šator i pokriti taj šator. Pokriti, jer to je zapravo jedan cirkus. U nekim, naravno, i negativnim kontekstima se to može kazati, ali ja ću se sad ipak bazirati na te pozitivne. Energija Splita
energija ljudi koji žive u Splitu, pogotovo tih nekih ljudi koji su još, ono, čiji su majka i otac bili iz Splita. Pa su zadržali te iste normalne izraze, taj humor koji je fenomenalan, koji je ono, malo ciničan, malo, mislim, to je... Kad vidite samo Čača se vraća na Facebook, da, to su ta razina duhovitosti. Koja zapravo od neke kritike zapravo napravi opet heroja, čovjeka koji prolazi nekakve momente zakonske, teške, nećemo spominjati imena, nije ni važno, ali hoću kazati, ta razina ludila, ta razina duhovitosti, ta razina indolencije prema bilo čemu i bilo kome. To ja recimo vidim recimo u ovoj pjesmi, jednu ležernu indolenciju. Potpuna indolencija i to je, ja u Splitu, Split je divan grad za život, pogotovo tijekom proljeća i ljeta, jer se događa neki radost, neki turizam, ali Split je mjesto u kojem stvarno, ako te prihvati tvoj grad, nemaš problem nigdje. Nemaš problem doći u New York, možeš ići u New York, u Manchester, u Sao Paulo, bilo gdje, ako te tvoj grad prihvati, onda imaš toliko samopouzdanje, jer Split je grad koji zapravo teško prihvaća svoje vrijednosti, ali kad ih prihvaća, onda ih ne da. Međusobno nikad neće pripričati oni o nekom, niti o Graši, niti puno o Ivaniševiću, niti puno o Kukoću, o Rađi, ali ako neko sa strane dođe pa napadne i spomene, ma to je pakao. Da. E, to je Grad Split i zato ga volim. Petre, došli smo do kraja emisije. Bilo je izuzetno ugodno i zanimljivo razgovarati. Hvala ti na gostovanju. Evo, veselimo se koncertu, što smo rekli, 18.5. Ja. Na trgu Bana Jelačića svi ćemo biti. Hvala puno na gostovanju. Svi su pozvani. Hvala puno, Tončice, bilo mi je vrlo ugodno. Hvala. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio Petar Grašo. Budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Lijep pozdrav.